Prema sadašnjoj situaciji mi imamo planirano nabavljeno već ili u realizaciji 2.070.000 doza cjepiva, što je dovoljno otprilike za 1 milion stanovnika cijepljenih. A kada uzmemo u obzir da je na područje Federacije BiH do sada stiglo više od 280.000 doza vakcina, većinom putem donacija, jasno je da ćemo na isporuku ovih milionskih doza još pričekati. Naročito kada je potvrđeno da direktni pregovori sa proizvođačima tapkaju u mjestu. Nastavljaju se dalje aktivnosti na realizaciju ugovora, poručuje Skoči Bušić. Iako imamo čvrsta obećanja o direktnoj nabavci 500.000 doza Sinopharma, novih detalja nema. Naša sadašnja uvjeravanja je da neće to biti beskonačno, jer ljudi, predstavnici Sinopharma i veleposlanstvo Narodne Republike Kine su nam dali uvjeravanje da se radi o ozbiljnim ljudima i ozbiljnim pregovaračima. Kada je riječ o nabavci Sputnjika V, traže od kantona Sarajevo sastanak kako bi razgovarali o spornim pitanjima, iako su iz kantonalne vlade poručili da više neće zajednički sa federalnom vladom učestvovati u pregovorima. Napominje i da je razlog zbog kojeg su izrazili zabrinutost odgođeno vakcinisanje Sputnjikom V u drugoj dozi. Obećavaju da je u pripremi nabavka privremenih COVID pasoša za vakcinisane građane. Obećana je pomoć lokalnim zajednicama u iznosu od 30 miliona maraka. 10 za saniranje posljedica pandemije, a 20 za kapitalne investicije. Jer će na određeni način biti prepoznate manje općine koje imaju i većih problema, odnosno potreba. A drugi dio je, znači to je otprilike linearno, 125.000 za 79 općina. Obećana je i podjela jednokratne pomoći za penzionere uz isplatu julskih penzija, ali kako tvrde u Udruženju penzionera Federacije, iznos nije definisan, dok predstavnici vlade ne završe konsultacije u iznosu koji će moći odobriti.